Lijep pozdrav svima, dobrodošli još jednom na portal računalo.com, adresu uskoro ćete vidjeti u kutu www.računalo.com. Moje ime je Božidar Komarić, a ovoga puta ćemo po prvi puta u 2013. godini predstaviti jedan zanimljiv prijenosnik koji nam dolazi iz Lenova, jednog od vodećih svjetskih proizvođača računala. Dakle, Lenovo ima jednu vrlo zanimljivu seriju koja se zove Y, počinje sa Y, spada u IdeaPad obitelj, a ovaj model je posebno zanimljiv zato što gdje god se pojavi na tržištu praktički odmah nestane jer se rasproda. Koja je tajna Y580 iz IdeaPad obitelji, dakle tako se zove ovaj prijenosnik Lenovo IdeaPad Y580, saznaćete u sljedećih nekoliko minuta. Ono što nas za početak uvijek zanima, to su ulazi i izlazi, no prije toga samo ću spomenuti da ovaj 15,6 inčni prijenosnik, dakle sa 15,6 inčnim ekranom, ima Full HD ekran, ima i7 procesor i dediciranu grafičku karticu od 2 GB, zaista je totalno moćan, odradit će sve one poslove koje tražite od njega. Dakle, za početak idemo vidjeti od kojih se ulaza i izlaza sastoji. Sa desne strane nalazi se s lijeva na desno, dakle, audio ulazi i izlazi, dakle, slušalice, mikrofon, USB 2.0, ovdje također USB 2.0 i ovo je DVD snimalica, naravno ovo posljednje tu je ulaz za ispravljač, odnosno za struju, za napajanje baterije. S druge strane nalaze se sljedeće sitnice zanimljivosti. Evo, dakle, ovdje se nalazi jedan veliki ventilacijski izlaz, što je itekako potrebno s obzirom da u ovom se računalu nalazi Nvidia GeForce GTX 660M, moćna grafička kartica sa 2 GB rama. Ovo je naravno VGA izlaz, ovo je mrežni izlaz HDMI i dva USB 3.0 ulaza, tako da dakle imate dva USB 2.0 s one strane i dva USB 2.0 sa ove strane. S prednje strane standardno, kao i kod mnogih prijenosnika, nalazi se višestruki čitač memorijskih kartica i to bi bilo sve manje više što se tiče ulaza i izlaza. Pogledat ćemo ga i sa donje strane. Kao što možete i sami primijetiti, 1, 2, 3 su, dakle, ova ventilacijska, da tako kažemo, izlaza, što je itekako potrebno jer ova grafička kartica traži vrlo kvalitetno hlađenje. Na ovom prijenosniku instaliran je Windows 8 operativni sustav, a što drugo još reći o njemu, pogledat ćemo kasnije kako radi, kako funkcionira, pogledat ćemo još prije toga iznutra kako izgleda. Dakle, ovo tu, to je 15,6 inčni ekran koji je Full HD, dakle rezolucije 1920x1080 točaka. Ovdje na vrhu nalazi se naravno kamera, mikrofon također ovdje stereo s dva ulaza. A što se tiče tipkovnice, tipkovnica je vrlo kvalitetna, vrlo lako se radi na njoj. Što se tiče zvučnika, audio dijela, tu je zaista nešto najbolje što se može trenutno naći na tržištu. JBL-ovi zvučnici koji su vrlo moćni, vrlo dobro sviraju, sjajan zvuk imaju. Nešto najbolje što se tiče zvuka što smo čuli na prijenosnicima, nema dodatnog basa, no međutim ova dva zvučnika daju izuzetno kvalitetan zvuk. Naravno, tipkovnica, to ćemo kasnije vidjeti, ima pozadinsko osvjetljenje, vrlo ugodno za noćni rad. Touchpad je velik i sastoji se iz jednog dijela, samo i s jednom crticom ovdje između, dakle, koja pokazuje, odnosno nam definira lijevu i desnu tipku miša, naravno vi to sve znate. No, evo ono što sam pričao ranije, IdeaPad, kao što ovdje vidjeti, Intel Core i7 četvorojezgarni procesor model 3210M, GeForce GTX grafička kartica 660M sa 2 GB video memorije, a ovo će vas isto također zanimati u ovaj dio tu, dakle, Professional Gaming Graphics, dakle profesionalna gamerska grafika, JBL kvalitetni zvučnici, Rapid Boot ima također i One Key Theater, to su tipke, evo sad ćemo pokazati koja je to tipka, to je ova tipka tu. Dakle, ova tipka One Key Theater, kada stisnete na nju, dobivat ćete različite kvalitete zvuka, kako želite, da li za igranje, za gledanje filmova, za slušanje muzike. Ovo je mute, dakle isključenje zvuka.
Ovo je one key recovery, dakle s jednom tipkom možete vratiti stari onaj ispravni sustav ako vam se dogodila neki problem greška. Ovo je naravno tipka za paljenje. Eto, toliko što se ovoga tiče. Idemo mi pogledati kako izgleda u noćnom osvjetljenju ova tipkovnica koja zaista je vrlo kvalitetna, jedna od najkvalitetnijih na kojima smo radili, koji smo isprobali. Vrlo laka je za rad. Evo, u stvari sada ćete vidjeti kako izgleda pozadinsko osvjetljenje. Kao što smo rekli, evo pozadinsko osvjetljenje tipkovnice, vrlo jednostavno se pali, s pritiskom na funkcijsku tipku i space, evo, jedan pokret ruke, vrlo ugodno izgleda za rad. Vjerujem da će svi oni koji budu kupili ovaj prijenosnik uživati u radu i u noćnim uvjetima. I evo, za isprobavanje kao prvu igru odabrali smo Lord of the Rings, i to u Lego izvedbi, koja je, ajmo reći, prilično grafički zahtjevna za početak, pa da vidite kako to izgleda na ovom prijenosniku IdeaPad Y580 koji nam dolazi iz Lenova. Kao što sam već spomenuo, zvuk je odličan, evo možete i sami čuti. Dakle, bez ikakvog subwoofera zvuk je vrlo, vrlo realan. I kao što ste mogli primijetiti, grafika nema zastakivanja. Idemo probati istestirati na malo žešćoj igri, jednoj od novijih većih hitova, a to je Far Cry 3. I evo napokon igre Far Cry 3 koju ćete sada vidjeti kako izgleda u Full HD rezoluciji, dakle 1220x1080. Sve to radi prilično dobro, vrlo smo zadovoljni. Evo gledajte i sami i uživajte u zvuku. Jason, time to take out those pirates. I dakle, to je priča o ovom zanimljivom prijenosniku koji je zaista moćan. Ono što možemo izdvojiti, a kompletnu recenziju ćete pročitati naravno na našem portalu, to je i7 procesor sa 4 jezgre, naravno treća generacija Ivy Bridge, ekran Full HD i to 15,6 inčni, LED ekran, nije IPS, ali je nekakva Lenovo tehnologija, prilično oštra i jasna slika. Što se tiče grafike, rekli smo GeForce GTX 660M sa 2 GB rama, ima 1 GB, odnosno terabajtni tvrdi disk unutra i 16 GB SSD disk koji radi kao ubrzivački disk. Što još drugo reći, ostalo je sve manje više standardno, dakle ima sve ono što vam treba, dovoljno je brz, dovoljno je jak da odradi sve vaše poslove. I ono što je najbolje, po cijeni je itekako konkurentan svim ostalim računalima. Svi ste vjerojatno čuli za Dellovu Alienware seriju, čuli ste sigurno za odnosno Republic of Gamers ROG prijenosnike. Ovaj prijenosnik se itekako može mjeriti s njima, po cijeni je bolji, čak i po nekim konfiguracijskim performansama. Trenutna cijena mu je u Hrvatskoj 8.799 kuna.
provjerite zašto je toliko dobar, a mi smo jasno shvatili koliko je dobar i kupili smo si jedan primjerak za našu redakciju računalo.com. Eto, toliko od Božidara Komarića. Detaljnije o ovom prijenosniku potražite na www.računalo.com, kao i sve ostale naše recenzije, novosti i vijesti. Čujemo se u nekoj drugoj recenziji.